ali to je jedan retro CD koji je pripremljen od nekih već postojećih pjesama, ali pripreman na jedan sasvim novi jazz način. Dakle, CD o kojem govorimo za mene je, koliko naravno i muzički, artistički, kako se ovdje za to nazovemo, a da ne pretjerujemo, vezan, vrlo emotivno. I sad si, sa SOG. Ne još. Radi se o mojoj majci koja smatram da je šansu rađenja novog projekta općenito već trebala dobiti puno prije. Zato tu zahvala Aquariusu sigurno. Album Gavi pjeva Arsena je definitivno album koji će biti biser u kolekciji Aquarius Recordsa, odnosno u ovom malom katalogu koji je Aquarius Record do sada objavio, ali vjerujem katalogu koji ima nekakav svoj smjer. Najdraže što se meni desilo je to da je CD ipak jazz. Ova moja obitelj ima svoju džezističku, kako bi rekao, prošlost. Evo, Matija je došao do toga da je on sad baš možda rekao artikulirani džezista, oformljen u obitelji. Gabica je bila džezistica koja još u davnim vremenima pjevala jam session sa Louis Armstrongom, pjevala na svim džez festivalima na Bledu. Dakle, surađujem sa majkom i osobom koja je kao, mislim, nešto još pritajena džezovica, nego jedna osoba koja ima i suradnje sa ljudima tipa Phil Woods, Gary Barton, Helen Merrill. Ja sam se dosta na početku tome odupirala, radi toga što godinama samo ovako skoknem u te džez vode i sebe ne smatram nekakvom izuzetnom niti izrazitom džez pjevačicom, jer ta moja manira je šlageristika, jel da? I svega toga sam se malo i bojala i malo ipak napraviti jedan takav ozbiljan CD bio je ipak izazov, ali ja sam pristala tim više kad sam znala s kojim ću muzičarima, glazbenicima raditi. Noć, dva oka kao zvijezdan par, dvije vatre vrele kao ti. Kada su tu Krunoslav Levačić, Mladen Baraković, naravno da moje razmišljanje o raženju aranžmana i vuče korijene iz mog klavirskog trija. Takav jedan projekt se i ne može napraviti ako nemaš oko sebe sjajne glazbenike. Ne bi mogla, a da ih sada ne spomene. Recimo, ne zato što je sin, ali Matija je kao producent, on je okupio, odredio ko će sve biti. Ante Gelo, kojeg, evo, ako smijem reklamirati, bi ga u potpunosti reklamirao. Znamo svi kako Ante svira gitaru, ali dvije stvari Arsenove, koji je isto delikatan čovjek, na ovakav moderan način napraviti, da to prođe kod nekih ljudi koji baš iskreno, recimo, ne obožavaju džez, mislim da je tu Ante nad mojim ocem Arsenom napravio jednu veliku pobjedu i jedan veliki značaj kao aranžer. To je sve potpuno novo, ja se sa tim novim potpuno slažem. Kompletan band staviti u ovakav prostor i da zvuče prirodno i ovako kako treba da zvuče, jeste bio izazov, ali ja to gledam kao nekakvu utakmicu. Ako imate dobru momčad u ekipi, na kraju kompletan rezultat je pobjednički, nadam se. Ja naravno uvijek imam na oku to, jer moje hudo oko, ja uvijek vidim da li da nešto ne promakne, neka lastavica mimo priče, ali ne, oni su toliko suvereni, samosvjesni. Imaju svoj stil, svoj način i način rada koji je za mene također bio iznenađenje. Arsen je osoba, možda ljudi ni ne znaju kako sam i majku pohvalio, imam razloga pohvaliti i oca koji je sa Jobimom proveo jedno vrijeme u Brazilu i to kao dosta mlad dečko, mogu to slobodno reći, znači veliki obožavatelj brazilske muzike kao ja i mislim da smo se tu našli, pogotovo još toliko oplemenjeni Antinim aranžmanima. Te Arsenove stvari koje su izabrane su apsolutno stavljene na jedan vrlo lakši način nego što ljudi to misle u jazz kontekstu. Onda bih također htjela jasno se zahvaliti da su se rado odazvale, eto recimo Mala i Mala Maja Vučička, ja ju zovem Mala, one su sve meni male. Ja i mogu mama svima biti. Nju sam zamišljala u jednom duetu
i ona je to sjajno obavila. Pa ja Gabi poznam od svoje 8-9. Godine kad sam još sa Arsenom radila reklamu za Naru. Tako da znam tu obitelj jako dugo i Matiju i nemam sad ja prema njoj nekakav dojam da je ona meni nešto strano ili više mi onako ko mama, prijateljica na taj način ju doživljavam. Za mene je sreća što me napretjera, kuća i tišina za me karijera. Za mene je sreća jedina i prava, kuhinja i djeca, prijem i slava. Zapravo ona je mlada duhom, stalno i s nama mladima, tako da nemam tu nekakav taj odmak od nje preveliki. Osim naravno što je kao pjevačicu i kao umjetnicu beskreno cijenim. Davor Križić. Onda isto je bilo lijepo raditi sa Sašom Nestorovićem, Kadojić. Onda su bili uključeni malo mlađi ljudi, mali Križan, a mali Milo Stavros. Tu se ne bi ni u Americi, ja mislim, postidjeli materijala koje smo napravili i koji je sigurno može ići uz rame najboljim ostvarenjima ako govorimo o vokalnom džezu. Za mene je također dobro iskustvo, pa čini mi se ome svemu što ja slušam godinama da je ovo apsolutno, mrzim izraz, projekt i sve slično, ali jedan uradak ili rad ako hoćete ili učinak, što god hoćete, koji se razlikuje od mnogo čega, pa čak bi rekao i od svega. Prema tome, s takvim glazbenicima i u takvom studiju kao što je od Mire Vidovića, jer poznata je stvar da sve pjevačice obožavaju kako on snima glas i to je stvarno fakat, tu nema napora, tu možeš pjevat satima da se ne umoriš, taj pristup i ta tehnika koja ovaj studio Mire Vidovića pruža da se može nešto stvarno lijepo i idealno napraviti. Nije bilo zahtjevno dobiti kompletan bend da bi se čuo svaki instrument, odnosno i vokal sam za sebe. Neću reći da su svi u prvom planu, da su svi tamo smješteni gdje treba. Znači sam snimak, sama produkcija, glazbena produkcija i izvedba je bila sasvim dovoljna da se tu uopće nije trebalo puno mučiti oko toga gdje staviti koji instrument u prostor, u sliku, u tonski zapis. I sad ona je dole. Možda si prvi put ili drugi put? Prvi put, sviraj od početka, ne? Da, na CD-u su naravno i dva standarda. To je Karavan, jednu stvar koju sam ja izabrao jer mi je bilo nevjerovatno da neka se ljudi ne ljute, ali tih godina kada je to Gabi radila i puno njenih kolega i kolegica, mi smo tada bili puno bliže Americi. Druga stvar, Gabina omiljena. Osim, naravno, Misija i My Funny Valentine, s kojima smo već ipak dosadili i ja i ona zadnjih godinu dana, odabrana je kompozicija Some One to Watch Over Me. Eto, to su dva standarda. Eto, naša mala ekipa je, mislim, napravila jedan lijepi posao i svima se zaista zahvaljujem na ovom projektu za sada. A kakav će mu biti put i kakav će on interes izazvati kod slušalca. To ćemo vidjeti. Sam uvijek govorio, mlade treba kočiti, jel tako? Sjećanja.